Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pred nami še ena oddaja Pot poti. Z nami pa je gost oddaje pater Frančiškan Svetozar Kraljevič, kjer bomo spoznali Majčino selo in želim vam dober sprejem. Hvala ti Isus i Marija, drago mi je da ste sa nama, Fra Svetozar. Lijep pozdrav, Fra Svetozar, i zahvaljujem se vama da ste se radosno odzvali na naš poziv, da bi mogli nešto reći o Majčinem selu u Međugorju, kojeg ravnatelj ste. Molim vas lijepo da se našim gledalcima odaje Pot poti, emisije Put putevi, ukratko predstavite. Evo, meni je drago ovdje s vama biti. Pozdravljam vaše gledatelje u Sloveniji. Moje ime je, dakle, kako ste vi kazali, Fra Svetozar Kraljević. Ja sam fratar ovdje u Hercegovačkoj provinciji i radim ovdje sada u Međugorju kao kapelan u župi Međugorje i voditelj, ravnatelj Majčinog sela. Evo, sve od smrti našeg pokojnika Fra Slavka Barbarića. Fra Svetozar, recite nam i našim gledalcima kako je zapravo započeo rad u zajednici Majčino selo, šta se dogodio, tko je bio osnivač i možda malo više i o Fra Slavku Barbariću. Možemo kazati, dakle, možemo govoriti o osnivanju Majčinog sela na dva načina. Jedan način osnovao ga je, započeo ga je, stvorio ga je sa velikom hrabrošću i puno Božjega duha naš Fra Slavko Barbarić. Ali u isto vrijeme započeo ga je sami život, jer u stvari život je rat, poratne okolnosti, teški uvjeti života, ratno stradanje i pojavilo se djece, pojavilo se ljudi, pojavilo se obitelji bez doma, bez krova, bez brige, negdje gubeći se u društvu. Pojavila se djeca i došli su Fra Slavku i kazali, evo, konkretno je bilo 3 djece u Mostaru, možete li ih vi nekako primiti, nešto s njima učiniti, jer uistinu djeca nemaju ni roditelja, ni doma, evo, što možemo učiniti. I tako je praktično život Gospodnja pravilno zapovjedili da se ovo mora započeti. I Fra Slavko je kreativno, pastoralno, evanđelski na taj životni poticaj odgovorio. Kako vi vidite Fra Slavka Barbarića sad? Vjerovatno ga poznaju naši gledalci, što je bio i na posjeti u Marijini crkvi na Ptujski Gori, sreo se sa našim nadzornim sluhom dr. Francem Krambergerem. I možda bi koji reći i o njemu kazali kako vi vidite, čeprav ga većina poznaju. Pa, Fra Slavko Barbarić je naš fratar. Umro je u 11. mjesecu, 24.11.2000. Završio je, diplomirao teologiju, onda je pastoralnu teologiju ili psihologiju, više tako tu negdje, je kasnije studirao i to je doktorirao u Njemačkoj i 82. došao je i zajednica ga je odmah odredila ovdje u Međugorje i tu je započeo i nastavio svoj pastoralni rad. Kao psiholog i kao pastoralac i kao vjernik on nije izmišljao čovjeka, nije stvarao neke iluzije, neke potrebe, nego je bio objektivni promatrač života. Objektivni promatrač čovjeka i njegovih potreba. I on je dolazio u ime Kristovo, u ime Božje, onako kao što je Krist dolazio čovjeku, Fra Slavko je u svoje vrijeme na svom mjestu tom čovjeku dolazio, prepoznavao njegove potrebe i onda ih kušao sa svim svojim snagama, odlučno, beskompromisno, snažno kušao odgovoriti na te ljudske potrebe na Kristov način. Dakle, kada je susreo gladnoga, nije on nešto drugo njemu nudio, nego je tražio kruh da ga nahrani. I kada je vidio i susreo
izgubljenog negdje na ulici, kušao mu je sve učiniti. Ja znam, dođe tamo 10, 11, 12 sati neki izgubljeni hodočasnik ili čovjek dođe s puta i traži konačište i Fraslavko se ustaje, odlazi, traži mu mjesto gdje će boraviti, jer za hodočasnika se mora sve učiniti. I onda kada se pojavila ta djeca sa svojim dramatičnim, egzistencijalnim potrebama, on je na to kreativno božanski odgovarao, stvarajući prihvatilište za njih i dom za njih ovdje Majčino Selo. Ali i tu se već brzo pojavili momci koji su bili ovisnici ili o drogi, ili o alkoholu, ili o kocki, i onda i tima je isto tako odgovorio onako kao što bi Krist primio. Onda se pojavile i žene koje su imale teški obiteljski problema sa svojom djecom ili ovisnice, i to je bio u stvari zadatak kojega je u ime Božje primio. Bogu hvala. Odakle dolaze djeca, kako ih primite, koji su uvjeti za primanje u Majčino Selo i možda gdje se Majčino Selo i nalazi, zato što nas i gledaju gledalci u Sloveniji i preko slovenačkog web sajta katoličkog RKC i inostranstva, možda kratko bez objašnjenja. Evo, Majčino Selo je otprilike 2 km od crkve u Međugorju. Općina nam je uistinu velikodušno dala zemljište gdje su onda kasnije hodočasnici, dobročinitelji sagradili kuće, i još i dalje se to uređuje, uređuje da bi bilo što prikladnije za život djece i svih ovdje stanovnika. Djeca, evo sad govorimo o djeci, imamo sada 53 djece ovdje u našoj zaštiti, u našoj ustanovi. Imamo 7 kuća u kojima živi 6, 7, 8, 9 djece. Svaka kuća ima po 2 osobe, mi zovemo tete, koje se brinu. Njihov je radno vrijeme 7 dana puta 12 sati, ili već kako se dogovore. Svakako uz djecu je uvijek netko. I to je opća, to je briga koja obuhvaća sve što djeci treba. Djeca nam dolaze iz bliže one okoline gdje se urušila obitelj, ili je nastala bolest, ili su teški neki socijalni problemi, alkoholizam, bolest, ona, a onda imamo i šire područja, posebno iz Bosne, djece koja s nama ovdje žive. Djeca onako po uzrastu ili su u vrtiću ovdje, ili su još mala, ili idu tu u lokalnu školu ovdje u Međugorju. Moram vas pohvaliti ovdje da nam djeca izvrsno uče. Naš je prosjek od mogućih 5, naš je prosjek 4,2, a to je zato što pokušamo organizirati svakodnevni život djece na kvalitetan način. Nema tu praznog hoda, praznog vremena, nema gubljenja vremena, ne može se i ne bi se trebalo ići iz Majčinog Sela u školu bez završene domaće zadaće, bez svih završenih dužnosti koje su i u kući i izvan kuće. Ne može ovdje dijete biti bez nedjeljne svete mise, bez molitve prije i poslije jela, bez jutarnje ili večernje molitve. To su neki redoviti, neka redovita pravila i život je to koje mi ne smatramo nečim previše, nego jednostavno život je kod nas takav i zanimljivo je, mi uopće nemamo s tim problema što se zahtijeva i što život donese, djeca to rado prihvaćaju. Međutim, ako dijete primijeti spremnost za kompromis, spremnost da može ovako, ali može i na neki drugi način
onda će oni sve sile upotrijebiti da to promijene. Ali hvala Bogu, mi ovdje imamo jasnu viziju, jasan put, jasan život i djeca to u potpunosti prihvaća. Ja sam i pričao i sa nastavnikama u školi koji su, imate ih nekada 50 dječaka u osnovnoj školi u Međugorju, ne? Evo, sva naša djeca idu tu u Međugorje ili u Čitluk ili u Mostar, a imamo i na fakultetu. Lijepo, ali kod nastavnika se ukazalo da se vrlo dobro uklope i da su vrlo pridni, da ih se dobro uče i to je, hvala Bogu, jedna pohvala nekretulji vašem radu. Djeca su spremna, djeca su uvijek takva. Djeca su uvijek spremna nešto pozitivno i kvalitetno, ako to na neki način dozvoli i omogući infrastruktura obiteljskog života. Ako roditelja nema, ako su negdje zaposleni, negdje otišli ili neki svoj drugi život žive, onda naravno da su djeca prepuštena sebi, što vidimo ovdje i bliže i dalje. Vjerojatno i djeca rado dolaze kod vas. Pa, ja znam prije 2 godine dobili smo 5 djeca jednoga dana i došli ti dječaci. Morali se doći jer bolest je, to su iz 2 obitelji iz Bosne, bolest, uvjeti teški, siromaštvo, to su jednostavno ih prisilili na te korake, ali djeca su došla i oni su bili nesretni. Oni su bili tužni, vrlo se dobro sjećam i žao mi je toga bilo. Doveli su i socijalni radnici, mi uvijek primamo djecu, ne razgovaramo mi direktno s obiteljima, mi samo preko državnih legalnih vlasti, konkretno socijalne službe u pojedinom području, s njima razgovaramo i s njima dogovaramo i organiziramo dolazak djece i oni jedino tako mogu doći. I kad su djeca došla, tuga je to velika bila. Pa možete zamisliti, svi smo mi ljudi, ja sam to u potpunosti razumio. I ovaj jedan dječak, on je pod svaku cijenu htio se vratiti, on tu nije htio ostati. I kaže, meni se ovo ne sviđa i razumljivo. Onda mi je, ostao. Ja bih rekao, sad su to sretna djeca koja su tu prihvatila taj način života i vjerujem da sada ne bi otišli odavde. Njihovo je učenje uznapredovalo, oni kvalitetno žive i kvalitetno uče, kvalitetno rade, kvalitetno se odgajaju. Ja se nadam da će tako i nastaviti. Hvala. Kako izgleda jedan dan u Majčkinu selo? Možda bi nam na kratko predstavili za naše gledalce emisije Putevi. Pa redovito, recimo ako nema škole i sada u ovo vrijeme, možda se malo duže spava i djeca imaju nešto više slobodnog vremena. Svakako organiziramo i rad s djecom, čitanje literature, neki rad pod grupama, nešto se radi i u kući, na održavanju kuće, nešto na održavanju okoliša, onda naravno ode se nekada, redovito se svakoga dana kada ova vrućina dozvoli, ide se igrati, tu imamo i malu dvoranu, tako da je to neki redoviti dječji život, mladenački život. Ovi koji su stariji, našli su već neki posao ili u Međugorju ili negdje dalje. Nešto djece nam je otišlo, njihovi rodbini, oni koji su to u mogućnosti, koji nekoga imaju i koji mogu nekomu otići. A u vrijeme školske godine život točno onakav kako škola zahtijeva. Dakle, to je ustajanje redovito i na vrijeme. To je sve organizirano. Idu djeca u školu kada to njihov raspored zahtijeva i kada se vrate iz škole, Bože moj, nije potrebno ni spominjati doručak, ručak, večeru, to je nešto redovito.
u njihovim kućama gdje žive. Oni pomažu u pripremi, u kuhanju, kao što djeca pomažu u svakoj kući, ako se to pravilno i dobro organizira u svakoj kući. Pomažu naravno i pranju suđa i uređivanju i održavanju kuće, ali što je kod nas još zanimljivo, svakoga dana kad djeca dođu iz škole, onda odlaze kod sestre Mirele, koja je profesor, i oni u stvari kod nje uče i ona provjerava jesu li oni spremni. Ona je ta koja će pregledati jesu li završili zadaću i više manje kad oni završe kod sestre Mirele, onda nije puno lakše u školi. U početku sestra Mirela je bila njihov problem. Ali sada, posebno na kraju školske godine, sve izreda znaju reći da nema sestre Mirele u našem životu, onda ne bi prošla s 4, ne bi prošla s 5. Moje su ocjene daleko bolje, jer jednostavno sestra prati i pazi da djeca pripremljeno idu u školu. Ne bi se smio taj slučaj dogoditi da oni nepripremljeno idu u školu. I čak tu gleda i knjige, i svu tu organizaciju njihovog školskog života i rada da bude u redu i pravilno. Vjerojatno će treba da napomenem da ima i molitve iz Svete mise kod njih, vjerojatno. Ovako, naravno, Sveta misa nedjeljom je dio života i dio organizacije rada i života ovdje. To nije nikada ni predmet diskusije, niti neka opcija, i djeca to znaju i to je tako radosno i dobro. Također imamo utorkom svetu misu ovdje u Majčinom selu, to je za sve žitelje Majčinog sela i momke u zajednici Milosrdni otac i djevojke i žene u zajednici sestre Krispine i ovdje svi žitelji Majčinog sela i mnogi djelatnici dođu i tako tu je kada se Majčino selo okuplja. A onda često i drugim danima kada to i kako to svaka kuća i svaka zajednica organiziraju ili žele, drugo je sve nekako otvoreno. Zajednica živi od Božje providnosti. Mnogi ljudi možda čak i ne znaju šta je to. Da li nam možete ispričati neki primjer takve providnosti? Pa kad me ljudi pitaju kako vi živite, ja uvijek kažem da mi živimo od čudesa. Dakle, nema logike, neke normalne ljudske, ove zemaljske logike za naše postojanje. Država je gotovo u rasulu, mi od države vrlo malo imamo, s obzirom na naše troškove, i iz mjeseca u mjesec, točno kao kod one Iline udovice, negdje dolje to brašno i to ulje uvijek je na dnu posude, ali nikada nije bilo da nije bilo. I uvijek se događaju čudesa providnosti. Ja znam, nije tome toliko bilo ni davno. Recimo naši djelatnici, imamo 56 djelatnika koji su na nekoj redovitoj plaći, to je plaća nije visoka, ali to je plaća koju treba stvoriti sa svim tim našim dužnostima prema državi, prema socijalnom, penzijskom i osiguranju. To mora biti zadovoljeno sve, ljudi moraju živjeti. To uistinu je naša briga i naša dužnost. Ali dolazi mi voditelj Ana, naš voditelj financija, i kaže mi jednostavno, već je bio 28. 3. mjesec, tada i najteže, mi nemamo
za plaću i ne znamo što će biti. I to je na neki način njezina briga, jer ona se s tim papirima i s tim brojevima hrve. Ja sam jednostavno iz ureda pobjegao i što mogu. Kasnije mi u toku dana dolazi i kaže, dobili smo uplatnicu, dobili smo obavijest iz banke da je došla donacija, to je neki gospodin Šan, kojega smo mi nekada susreli, nekada vidjeli, koji je nekada došao, jedno sam ga se isjećao i on je uplatio na naš račun za Majčino selo 21.000 eura. To je baš kao da nas je zvao i pitao koliko mi trebamo da bismo imali svoju mjesečnu plaću. Tako se to događa i sa hranom. Mi recimo imamo momaka, 40 ljudi, muškaraca u naponu snage koji teško rade svakoga dana fizički, koji su zdravi, mladi, to treba nahraniti. I uistinu Božja providnost svakodnevno se brine za te ljude i ja sam, svjedočim ovdje i pred ljudima i pred Gospodinom i svoju zahvalnost, ali i čuđenje da je to tako moguće. Ali to čudo, mi smo, ovaj narod ovdje je neprestano u izlasku iz Egipta. Mi smo uvijek negdje u tom prolazu kroz pustinju i naše čitanje Biblije u stvari nije neko imaginarno prebrajanje i gledanje nekih slova biblijski napisani u knjizi. Naše čitanje Biblije je naše svakodnevno iskustvo i naša stvarnost gdje se to u stvari nama događa. Koliko djece je tijekom ovih godina prošlo kroz obiteljski život u Majčinom selu? A znate, nije baš u nas puno djece prošlo. Ne možemo mi sad govoriti o nekim stotinama djece, jer vi, ja sam prošle godine, bio sam tu u jednoj situaciji, dolazi nam dijete mala Irena, njeni brat Renato, njoj je bilo 9 mjeseci, a Renatu je bilo malo manje od 3 godine. I ja sad uzimam olovku i potpisujem za tu djecu da ja uzimam u ime Majčinog sela potpunu brigu i odgovornost za to dvoje djece. I meni je 58 godina, ja to potpisujem i razmišljam, pa njima treba sljedećih najmanje 18 godina da bi oni završili ovu srednju školu. Pa eto, vidite vi kako to izgleda. To je dugoročna naša obveza. To nije obveza moja osobna, nego to je obveza naše zajednice, naše provincije, Franjevačke provincije, koja mene ovdje delegira, ali samo hoću naglasiti da onda kad vi imate jedno dijete, tu ono dugo ostaje. I mi, ja sam ovdje 10 godina, sad će brzo biti, godišnje recimo ode nam 2, 3, 4, ove godine nam 3 djece odlazi iz naše ustanove, svi idu na fakultet, zanimljivo je, i sve ćemo mi njih podržavati na fakultetu i tako svake godine po nekoliko djece odlazi. Pa recimo ako bi bilo 15 godina našega postojanja kojih je po 4, onda zamisliti, možda će nekada biti više, ima generacija koji imaju više, ima generacija koji imaju manje. Ja bih želio našim gledalci kazati, kad sam prošetao kroz Majčino selo, svi su me lijepo pozdravili, pitali ako mi nešto trebali, nisu znali ko sam, tako da je tu uzgoja vrlo dobro i Bogu hvala. Mi
ne mogu dovoljno naglasiti koliko naglašavamo i ponavljamo djeci da u stvari oni ovdje dolaze u ime Božije i da svi naši hodočasnici, vjernici dolaze tu u ime Božije i da mi svim svojim bićem, svim svojim životom moramo iskazati dobrodošlicu svim hodočasnicima i svim ljudima koji ovdje dolaze. To nam je prva dužnost. Neki su već samostalni. Da li se je koji od vaših štićenika odlučio za duhovno zvanje? Do sada nije, a to nekako stavljamo u Božje ruke. Vidjet ćemo. Koje su još detaljnosti o majčinem selu? Imate i vrtić? Pa, kada je majčino selo bilo u nastajanju, kada je sve to započelo, opet kažem, pokojni fra Slavko kao pastoralac i evangelizator shvatio je da ne samo te obitelji koje su nastradale u ratu i u bolesti trebaju pomoć, nego trebaju pomoć i ovdje naše lokalne obitelji u odgoju djece, kako bi odgoj sve te djece bio kvalitetan, a tu nije bilo vrtića uopće u ovom kraju, a vrtić je potreban još više zbog toga što ljudi ovdje, obitelji ovdje angažirani su, duboko su angažirani u služenju hodočasnicima. I onda djeca negdje ostaju sama. I zato je ovdje započet projekt vrtića, Sveta Mala Terezija, to je vrtić kvalitetan, mi imamo redovito oko 160 djece u vrtiću. To su djeca iz majčinog sela i iz ovih krajeva Čitluka, Ljubuškoga i naravno čitave župe Međugorje. I ja moram to priznati da je ovo kvalitetan, dobar vrtić i nama je Božji dar to što ovdje djeca od najranije dobi, kada počnu živjeti u majčinom selu, imaju prigodu kvalitetne integracije u život lokalne zajednice, a to počinje ovdje u vrtiću. Djeca se sprijatelje i upoznaju u vrtiću i onda to prijateljstvo traje i traje. Sada bih vas zamolio da nešto kažete o zajednici Đinakovo. Da. Vi mislite na zajednicu Milosrdni otac koja je ovdje u okviru majčinog sela. Naime, i na početku sam rekao da mi ne možemo život izmišljati, ne možemo mi stvarati život kakav bi on trebao biti, on je takav kakav jest, on je zadan takav i mi ga moramo kao takvoga prepoznati i što kvalitetnije u tom životu evangelizatorski, pastoralno intervenirati i biti prisutan. I dakle, kada se god, evo jutros, mene žena zove iz Apatina. Ona je Srbijanka, pravoslavka i zove, kaže, mome sinu je 40 godina. On je zadnjih 18 godina teški ovisnik o drogi. On je čuo da kod vas ima zajednica, on se želi riješiti, početi na novo život. Mogu li ja doći i dovesti svoga sina, on želi se mijenjati. Ja kažem, dođite odmah. Ona kaže, dolazim, sjedam na autobus večeras i ona dolazi, dakle, sutra ujutro. Tu imamo momke, dakle, koji dolaze iz svih krajeva naše bivše države. Ljudi trebaju pomoć i tu smo jednaci, i pravoslavni, i katolici, i muslimani. I tu uistinu primamo sve i naš je naravno program katolički, mi smo katolička ustanova, mi molimo naše katoličke molitve, a to ljudima ne smeta, nego što više, u stvari čovjek je biće koje moli. Zanimljivo je to sam ja naučio u zajednici. I egzistencijalna ljudska potreba je molitva.
I ako ne moli, onda se nameću neki drugi sadržaj koji zauzimaju područje molitve i onda čovjek postaje rob nekog drugoga stanja, nekih drugih odnosa i sadržaja. Ali po prirodi, ako čovjek želi biti pozitivan, kreativan i u ime Božje, onda on treba da bi egzistirao, da bi postojao, kvalitetno da bi postojao, čovjek mora biti biće koje moli. Naravno da su tu onda druge ljudske egzistencijalne potrebe uključene. Čovjek treba raditi i kako će recimo roditelj prepoznati da se nešto urušava u njihovom djetetu? Kada dan biva zamijenjen s noći i kada se nema zašto ujutro ustati i kada se nema zbog čega navečer ići spavati, što je prirodni ritam ljudski i tu su te vrednote izvrnute i ovdje u zajednici, evo sad imamo 36 momaka u zajednici, a u našoj kući u Sloveniji, u Stari Trg na Kupi imamo 9 momaka i u našoj kući u Kiseljaku imamo isto tako 9 momaka. To su kuće isto koje obećavaju, koje će isto rasti i spremne su uistinu. Ja se divim veličasnom Jožefu u Starom Trgu koji je uistinu svim srcem i svom dušom primio momke i čuda pravi tamo. Sjećam se, o tome je bila riječ kada su došli gore na Stari Trg i najavili, u stvari kraj se, selo se podiglo i kazalo mi to nećemo. I bili su organizirali službeno, međutim, zanimljiva se jedna stvar dogodila, organizirali su da u stvari vrate i sve te momke koji su došli odavde kao početna zajednica. Rekli su da to ne smije biti, da to ne smije narkoman doći u naše mjesto i tu živjeti i nešto tako donijeti našoj mladeži, našoj djeci. Međutim, bio je negdje zastoj u prometu i naši veličasni Jožef i momci su negdje došli oko 1 sat, a ovi su i ljudi, dobri ti ljudi, čekali negdje do 11 sati i tako je to. A sada, kada bismo kazali da ti momci trebaju ići iz Slovenije, mislim da bi bilo opća pobuna i ne bi ih dali. Oni su bogatstvo tamošnjeg kraja, oni su ponos tamošnjih ljudi, oni su prepoznatljiva vrijednost i to je opće slaganje i opće zadovoljstvo što su oni tamo došli. Oni su uistinu blagoslov Božji. Imamo tamo u toj zajednici i momaka iz Slovenije, imamo iz Srbije, imamo ih naravno iz Hrvatske i odavde iz Bosne i Hercegovine. To uistinu lijepo funkcionira. I evo mi nastavljamo živjeti, raditi. Što je još važno za zajednicu? Mi nemamo nekog liječenja. Mi ne nudimo neke posebne stvari, stručne, medicinske. U stvari, Gospodin je stvorio normalni život i on je zdrav. I zdravo življenje je najbolje liječenje i najbolja terapija. Dakle, momak ujutro se ustane, osobnu higijenu ima, Bogu se pomoli, doručkuje, ima neko redovito radno vrijeme, ima svoje odgovornosti, svoje dužnosti, ima i izgrađuje stalne svakoga dana kvalitetne međuljudske odnose i onda kad je to tako, tu se ne može faliti, ne može se tu nešto krivo učiniti. I kada ja nešto krivo počne, odmah će netko udariti me i kazati, čovječe, nemoj to raditi. I ja ću isto tako učiniti za drugo, ali sve to u ljubavi, sve to s poštovanjem i momci ujde taj jedan pozitivni život koji teče i onda kada se to dovoljno dugo događa, trajanje zajednice 3 godine, kada se to dovoljno dugo događa, onda čovjek postaje zdrav, onda čovjek postaje sretan i stiče jednu sigurnost u sebe, evo,
ovo je dobro. Ovo pitanje bi postavio u ime naših gledalca, jer samo dobri Bog zna kome će pomoći. Ako bi niko od naših gledalca želeo pomoć, kako se obrate od ovisnosti, to porodica ili... Dakle, to može biti ovisnost o kocki, alkoholu i bilo kojoj kemijskoj ovisnosti droge. Mi uvijek, kada imamo jednu situaciju s mladićem ili djevojkom, onda više imamo probleme s obitelji nego sa samim bolesnikom, samom osobom, ovisnikom. Jasno se zna što trebaju roditelji činiti kada imaju dijete ovisno. Jasno se zna i uvijek kada roditelji učine to što zajednica od njih očekuje, onda sve to ide kvalitetno i dobro. Dakle, treba se javiti, evo, gore u Sloveniji našemu velečasnom Jošefu ili ovdje nama majčino selo i dogovoriti se i dobije se instrukcija i usmena i pismena što treba i kako treba svom djetetu pomoći, kako treba organizirati njegov i svoj život, jer u stvari u tom stanju ovisnosti i roditelji postanu bolesni. I oni stradaju, i oni trebaju pomoć, tako da kroz ovo vrijeme dok je dijete u zajednici, nije to taj onaj odnos, evo, sin bi otišao u zajednicu i sada on rješava svoj problem. Nego mi svi zajedno idemo tim hodom. I evo, imamo jednu djevojku iz Slovenije koja je u našoj kući žena i baš njeni otac ozbiljno govori, ozbiljno razgovara da i sam uđe u zajednicu s momcima, jer i on vidi da bi on mogao puno toga u svom životu popraviti. Našim gledalcima bi napomenuo da smo i bili i emisija kod putevi na posjeti u Đanakovo i pred par godina i može ovo emisiju vidjeti i na katoličkom web sajtu RKC. Možete reći nešto o osvajanju na daljinu, šta je to kumstvo? Pa to je čudo. To je ono kada Isus dolazi, gladne hrani, žedne napaja i onima koji su zbunjeni, izgubljeni, propovijeda evanđelje. Dakle, to je direktno činiti volju Božju. To je direktno činiti nešto dobro. I ja ne bih sad govorio o tome da netko treba pomoći i mora pomoći majčino selo, ali bi naglasio da svaki čovjek u ime Božje mora činiti dobro. I čineći dobro, u stvari on ispunja samu svoju bit i samu svoju narav i onda sam u stvari biva dobar i sam postaje kvalitetno Božje dijete i sam biva blagoslovljen i postaje sretan i u sebi, u svome srcu postaje zadovoljan, ima sigurnost neku božansku, nebesku, ne samo ovu zemaljsku, zbog onoga što je učinio. Dakle, egzistencijalna, životna potreba čovjeka je činiti dobro. I da to nekada dobro mora biti do bola. Ne smijemo činiti dobro od viška svoga, nego od biti same svoje moramo činiti dobro, da tako znamo i svoje dobro podijeliti, ali i bol tuđu podijeliti, da i mi sami nešto bola doživimo, tako da sudjelujemo u mukama i patnjima svijeta. Zato sam zahvalan, a i sretan. Evo, recimo kada konkretno kod nas radi da netko uzme i postane sponsor jednog našega djeteta koje onda prati i na nekom ljudskom nivou, ali i materijalno. Zna se otprilike koliko treba djetetu teniski u jednoj godini, koliko treba knjiga, koliko treba odjeće, koliko treba za hranu. To su troškovi takvi kakvi jesu. I Bože moj, ljudi daju onoliko koliko mogu. Mi imamo
kvalitetnu administraciju ovdje koja to sve registrira, prati i naravno to je onaj dio te providnosti koja se brine o djeci, jer što mi možemo. A sad još jedno posebno pitanje za vas, Sveto Lazar. To je u vezi sa velikom pokazionicom na Valskom oltaru u Međugorju. Da li bi nam mogli nešto reći o tom velikom, mogu reći, Božjem dijelu, koji početnik ste bili vi, kako je sve to počelo? Pa, evo, drago mi je da to pitate. Drago mi je da ste za to zainteresirani. Ovako, bio je rat i bilo je kako je bilo, ali ja sam imao jednoga profesora liturgije koji je uvijek ponavljao: nikada nemojte žaliti, dati najbolje za oltar. I to je meni ostalo. Te njegove riječi ja nikako ne mogu zaboraviti i to mi je jedno od osnovnih pravila i načela što u stvari treba biti u crkvi, kako moramo pristupati Božjem oltaru. I onda imali smo jednu monstrancu koja je bila malena i lijepa, ali baš neprikladna za ove naše uvjete koje mi imamo, gdje imamo po 30.000 ljudi na klanjanju. I sad što mi možemo s tolikim ljudima? I onda sam ja došao pokojnim Frasla koji kazao da bi ja želio započeti jedan projekt izgradnje neke monstrance kvalitetne i prikladne za Međugorje. On je bio radostan zbog toga i sjećam se, imali smo taj razgovor, ali on je do nekoliko dana umro. I svakako to nije moglo ni smjelo biti zaboravljeno. I došla je jedna hodočasnica iz Španjolske, ugledna žena Felicia, i o tom sam s njima razgovarao i kazao sam, evo, što bismo mi željeli. Pa ona je kazala, pa imamo mi jednog arhitekta ovdje u našoj grupi iz Španjolske, hajde vas dvojica razgovarajte. To je bio gospodin Angel Garcia i to je bilo 2001. godine. Nadugo i široko smo razgovarali. Ja sam dao njemu otprilike viziju neku kako bi ta monstranca trebala izgledati. On je to, baš sjećam se, to sam nacrtao na komadiću papira i on je to ponio i počeli smo dugo dopisivanje i komunikaciju kako bi to sve izgledalo. Ja imam na e-mailu sva ta naša pisma, sve te naše dogovore i to je dugo trajalo. I dok smo na koncu došli do jedne konačne forme i izgleda te monstrance, i onda smo pretraživali tko bi to mogao sagraditi. I shvatili smo tada, jer nije on bio upoznat s tim majstorima sakralnih predmeta i tom vrstom umjetnosti, i shvatili smo u stvari da je jedna od najboljih radionica u svijetu sakralnih predmeta samo nekoliko kilometara od njega u Madridu. To je jedna firma koja se zove Molina i on je otišao kod njih, donio im plan i oni su kazali da oni to mogu uraditi. Monstranca je rađena dugo vremena, s puno ljubavi, s puno umješnosti, s puno vještine i evo, nastalo je to monumentalno djelo s kojim smo svi ponosni. To je kvalitetno i to je lijepo. I onda, kada je to završeno, a dobročinitelji iz čitavog svijeta su to platili. I bio je problem, sad to treba dotjerati sad. Kako s carinom,
kako su ovi, kako su oni. To je baš bio problem. I onda je on otišao kod španjolske vojske, koja je bila tada prisutna ovdje na ovim našim terenima, u Mostaru, i jednostavno oni su to uzeli u svoj avion iz same tvornice, radionice, i doveli su ovdje i doveli su svečano ovdje, i oni su to vojnici španjolski koji su katolici, kršćani, s dubokim poštovanjem, oni su unijeli tu monstrancu u. Lijepo, lijepo. A sve ovo su vjerovatno plodovi Međimurja. A to su ta čudesa u nastajanju, čudesa u trajanju, čudesa koja su uvijek povezana sa vjerom i sa vjernošću našom. I svaki čovjek kad dođe u Međimurje, on je spreman za intervenciju Božju i spreman je, otvara svoje srce i svoj život da Bog u tom životu intervenira, ali i sam je spreman biti posrednik Božjih čudesa i Božje ljubavi. A to je onda crkva u nastajanju, crkva u svom postojanju, i to je crkva koja, ta putujuća crkva koja i danas živi na isti način, istom snagom, istom duhu kao i Kristovo vrijeme. I to je onda izljev Duha Svetoga. I ovdje mi ne govorimo onda o vidiocima, mi govorimo o živoj crkvi, o Božjoj crkvi koja je crkva, putujuća crkva, crkva vjernika. To je crkva koja je povezana sa, recimo, 5 autobusa koji dođu iz Slovenije i koji su spremni, evo, dođu jednoga dana i spremni su sve moguće žrtve napraviti, i vrućine, i žeđi, i umora, i oni u 2 dana svoga boravka ovdje popnu se gore na Križevac, na brdo ukazanja, obiđu ovdje. A naravno crkva u prvom redu živi od sakramenata. Crkva ima svoje izvorište i svoj put i svoj život u sakramentima, i onda se ti ljudi ispovijede. Često se tu dogode ispovijedi nakon dugi sušnih godina, bez molitve, bez ispovijedi, bez sakramenta. Zamolio bih vas za još jednu misao na kraju našeg razgovora u emisiji Pot putih. Jedno misao na kraju. Da. Pa, ima nešto što mi kršćani stalno zaboravljamo, u stvari nešto osnovno. Što to znači vjerovati? I to najčešće mi zaboravljamo. Zaboravljamo bit toga i na prirodu samo tog stanja vjerovanja. I to redovito, kad pitate čovjeka vjeruješ li u Boga, onda ljudi kažu vjerujem. A šta to znači? Redovito ne znaju ni sami što to znači. Moja definicija vjernika jest ovo. Čovjek koji je u nedjelju bio na svetoj misi jest vjernik. Čovjek koji nije u nedjelju bio na svetoj misi jest nevjernik i ateist. Jer zašto je to tako? Pa, ako ćemo mi biti kvalitetni susjedi, prijatelji, onda smo i spremni zajedno popiti kavu i družiti se. Ali ako ja u vas ne vjerujem, ja znam vi postojite, ali vaše postojanje meni nije interesantno. Dakle, ja vas vidim, ja znam vi postojite, ali ja u vas ne vjerujem i neću s vama popiti kavu. I zato velika većina ljudi koji kažu da vjeruju u Boga, da vjeruju da Bog postoji, u stvari su radikalni, praktični ateisti.
jer oni ništa ne čine u vezi njihove obveze o Božjem postojanju i izgradnji našega prijateljstva s tim Bogom. Jer Bog ne treba našeg vjerovanja da On postoji. Njega ne zanima to što mi vjerujemo da On postoji. To što mi vjerujemo da On postoji, to je jedna neupotrebljiva misao. Jedna ideja koja nema nikakva značaja. I u stvari jednako je mi vjerovali da Bog postoji ili ne postoji. To je savršeno jednako samo u sebi. I ništa mi ne doprinosimo idejom vjere naše da mi vjerujemo da Bog postoji. Bog treba prijatelje. Bog treba prijatelje koji su spremni i živjeti i umrijeti, koji su spremni svoj život uskladiti s prijateljstvom koje se zahtijeva ako ćemo prijateljevati s Gospodinom. I kako to prijateljstvo može biti? Koja je prva Kristova u stvari poruka? On nije prvo došao pa nešto nam počeo govoriti. Dakle, njegova prva poruka nije u nekim riječima, nego njegova prva poruka je u stvari utjelovljenje. Riječ postaje tijelo. I kršćanin može sam biti kršćanin onda kada riječ postaje tijelo. Kada se naše prijateljstvo s Gospodinom utjelovljuje u svim sakramentima, gdje u stvari mi konačno imamo samo jedan sakrament, a to je sakrament Euharistije, gdje onda naše tijelo postaje Kristovo tijelo u sakramentima i ženidbe i krštenja i krizme, bolesničkog pomazanja i svećeničkog ređenja. U stvari svim tim sakramentima mi postajemo tijelo Kristovo, mi postajemo Euharistija i utjelovljujemo se i postajemo stvarno svijet isto kao što je stvaran Krist. I bez te dimenzije utjelovljenja, bez te dimenzije prijateljstva s Gospodinom nema vjere i vjera je danas onoliko u krizi koliko mi nismo svoju vjeru utjelovili, gdje nismo opipljivi u svojoj vjeri i gdje nismo praktični u svojoj vjeri. Zato samo utjelovljena vjera jest u stvari vjera i samo ona vjera koja je stvorila prijateljstvo s Gospodinom jest istinska vjera i samo oni vjernici koji su u tom prijateljstvu spremni i živjeti i umrijeti su ljudi vjernici koje će Bog prepoznati i na koje Bog računa i koji će onda svjedočiti tu vjeru danas, evo kao što i mi to kušamo činiti u Majčinom selu i kao što hodočasnici kušaju to činiti kad dolaze i penju se po ovim našim brdima. U stvari kad se čovjek penje na križevac, to je utjelovljenje. To je kada to naše ljudsko tijelo postaje tijelo Krista. Pater Svetozar, iskreno i iz srca se vam zahvaljujem za vaše svjedočanstvo, vaše lijepe riječi u svoje ime, u ime naših gledalca i u ime naše televizije. Puno vam hvala i neka vam bude dobri Bog, dobar naplatnik u večnosti. Vaš gledalci pa lijepo pozdravljam iz Majčinog sela, to je Vijakovići kod Međugorja. Sve dobro vama želim na svim vašim putevima i vas lijepo pozdravljam. Pan Isus ima.